Bomba. Pojavio se eksplozivni sastojak koji će još više rasplamsati incident s Livajom u hrvatskoj reprezentaciji. Ova vijest će uzburkati sve navijače Hajduka. Ali prije nego otkrijemo sve detalje, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako ne biste propustili nijedan razvoj ili sljedeće otkriće vezano uz ovu vruću temu. Vjerujte mi, nećete htjeti propustiti ovu priču koja će uzdrmati temelje nogometa. Bivši sportski komentator Edo Pezzi održao je intenzivan govor prilikom najave polufinala Lige nacija između Hrvatske i Nizozemske, a istaknuo je slučaj Livaja, izvještava Rijeka Danas. Prema njemu, bila je to žalosna epizoda koja se nije smjela dogoditi i iznenadila je Zlatka Dalića. Pazite, šef obitelji mora donositi odluke, ako netko napadne člana obitelji, morate reagirati. Dalić nije trebao tako loše reagirati. Da sam ja trener, ispraznio bih dvoranu za konferencije i odveo momčad u svlačionicu. I nastavio je, glavni krivac je Zlatko Dalić. Ovo se ne događa samo u reprezentaciji. Kompleksi Rijeke prema Dalmaciji i Hajduku su strašni. Izgleda kao patološka ljubomora na Split, ali ne znam zašto. Uživate li u videu? Ostavite svoj like odmah kako ne biste propustili nijednu od sljedećih informacija iz prve ruke. Ova priča postaje sve iznenađujuća i nećete htjeti propustiti uzbudljive detalje koji slijede. Ekipa, što mislite o ovom govoru Eda Pezzija? Slažete li se s njegovim izjavama? Ostavite svoje komentare u nastavku i pridružite se ovoj živahnoj raspravi. Oh, i nemojte zaboraviti pretplatiti se na naš kanal kako ne biste propustili nijednu nadogradnju o Hajduku i novosti iz svijeta nogometa. Do sljedećeg puta!